U današnjem društvu su vrijednosti zanemarene. Treba nam više razumijevanja i tolerancije. Dobar uspjeh, znanje i rad su izgubili na cijenu. Sve manje empatije i saosjećanja. Skrenuti pažnju javnosti na prave vrijednosti koje život čovjeka čine sadržajnijim, a odnose među ljudima kvalitetnijima, cilj je kampanje koje su pokrenuli ovi mladi ljudi okupljeni oko Centra za prava djeteta Crne Gore. Našu kampanju nazvali smo Luča vrijednost. Svoje apele uputili su sugrađanima na javnom događaju u sklopu sedmice djeteta, kao i putem različitih medija u Crnoj Gori. Pa glavne teme kampanje su da su se u našem današnjem društvu određene vrijednosti koje bi trebalo da baštinimo da stanu izgubile. Ovu kampanju smo započeli negdje u početkom juna, a mi smo se dogovarali, imali sastanke preko online platformi. Da bi se ove važne poruke što dalje čule, podijelili su ih putem društvenih mreža. Treba nam više solidarnosti i razumijevanja. Agresija je sve prisutnija. Govor mržnje je postao opšte prihvaćen. U današnjem društvu su vrijednosti zanemarene. Gdje je nestala pristojnost? Postali smo društvo ucjene i cancel kulture. Gubi se povjerenje među ljudima. Medijsko osnaživanje djece kako bi mogli pokrenuti promjene u društvu dio je projekta Envision koji organizacija Save the Children provodi pružajući podršku dnevnim centrima za djecu u riziku u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini. Već 23 godine Centar za prava djeteta Crne Gore djeluje u oblasti promocije i zaštite prava djeteta. Aktivnosti lokalnog dječjeg parlamenta i dnevnog centra svakodnevno su usmjerene ka najboljem interesu djeteta.